Argentina 90. kad je onaj navijač upao sa, sa, hrvatskom zastavom na tereni i divac mu je uzao, Ti si rekao da, da, bi napravio isto, isto što je divac. Jel stojiš danas isto, iza toga? Stojim. Da je meni neko donio u tom trenutku srpsku zastavu i stavio u ruke, ja bih mu rekao, rođo, to nije moja zastava, moja zastava je nešto drugo, doviđenja. Kakav imaš odnos? Kakav je vlade divac tip? Super. Da. Ha? Super, dite, ve, dite veliko. Jel na, ono, imam dojam da je, da je omražen ne samo kod nas, nego mi se čini da je ju, ono nije baš da ga obožavaju i doma svi u, u, u Srbiji. A gledaj, ja njega znam iz nekakvih dječačkih dana. Mi smo često bili cimeri i ja sam ga upoznao u onom nekom najneiskvarenijem momentu, mm -hmm. naj, naj, osnovni je kad niti je šta ima, niti i od nas ništa ima, niti karijeru, niti time, niti novaca, niti, niti šta. I on je uvijek bio jedno veliko dite koje mu je bila samo zajebancija na pameti. I ako si šta mogao očekivati od njega, mogao se očekivati da ćete dočekati iza kantuna s nekom <laughs> pizdarijom i, i, ovaj, i kao takvog sam ga doživio, kao takav a odnos prema njemu i dan danas i jesu čujete u kontaktu da naravno da